organizaciji Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine u toku je obuka ukupno više od 300 instruktora za edukaciju predsjednika i potpredsjednika biračkih odbora za lokalne izbore 6. oktobra, a Brčko distrikt je u grupi koja je već obavila taj posao. Instruktori su dakle obučeni, kaže Ljiljana Orendi, član izborne komisije Brčko distrikta, slijedi priprema predsjednika i potpredsjednika biračkih odbora. Ispred izborne komisije Brčko distrikta edukaciju i samo znači to polaganje tog ispita završeno je u subotu i u nedjelju. Dva člana su završili tu obuku, tako da se da zaočekivati, znači trenutno da će ta dva člana provoditi obuku predsjednika, odnosno zamjenika predsjednika biračkih odbora za izbornu jedinicu Brčko distrikta. Kvalitetna obuka predsjednika i potpredsjednika biračkih odbora, naglašava Ljiljana Orendi, veoma je odgovoran na posao. Predsjednici su jako bitni u cijeloj fazi, znači, izbornog procesa i oni rukovode radom samog biračkog mjesta i rukovode radom biračkog odbora. Moramo detaljno raditi baš u skladu sa metodologijom koja je nam preporučila i obvezala nas Centralna izborna komisija, znači da se adekvatno obuče ti predsjednici, zamjenici predsjednika biračkog odbora. Edukacija predsjednika i potpredsjednika koja je od ovih lokalnih izbora u nadležnosti Centralne izborne komisije trebalo bi da startuje od približno 10. jula, kažu u izbornoj komisiji Brčko distrikta. S tim da mi do tad moramo pripremiti kompletan materijal za predsjednike, zamjenike predsjednika, to podrazumijeva apsolutno sam materijal koji će se pojaviti na biračkom mjestu na dan izbora, tako da su kratki rokovi. Spremit ćemo se normalno, tu smo, radimo, nije nikakav problem. Svrha nam je, eto, da se ne ponavljamo, samo da taj posao odradimo kvalitetno. U Brčko distriktu posao vezan za dolazeće lokalne izbore je i složeniji nego u drugim sredinama, pošto je distrikt u pilot projektu dolazećeg izbornog procesa. Gdje će se na teritoriji Brčko distrikta provesti jedan projekat identifikacije, autentifikacije na biračkim mjestima, znači to će biti test da vidimo kako se radi. Tu smo, znači, mi odabrani da odradimo taj dio posla. Što to podrazumijeva? Znači, član biračkog odbora zadužen za identifikaciju se pored redovnog postupka svoga rada imate jedan mali aparatić, nazovimo ga tako, gdje će svaki birač prilikom svoga dolaska provući svoj identifikacijski dokument, očitat će se sa ide njegova slika, fotografija i otiskom prsta na aparat. Cilj je jasan, da se eliminišu potencijalne zloupotrebe prilikom glasanja. Članovi biračkih odbora, kako je predviđeno, treba da obilježavaju karakteristike na osnovu kojih se može očekivati odgovornost i znanje u obavljanju ovog važnog posla. Kandidati ne mogu biti politički angažovani. Postupak ždjebanja koji će odraditi izborna komisija Brčkog distrikta će se odvijati malo na drugačiji način, više neće biti 5 članova, odnosno 3 člana biračkog odbora, nego ćemo malo izmijenjeno raditi, bit će to 4 člana na listama i 2 člana, dok će predsjednici biti imenovani rješenjem od strane Centralne izborne komisije. Orendi podsjeća da je među izmjenama pravo birača da na jednoj kandidatskoj listi zaokruži najviše 3 kandidata.